komisija predstavila u srpnju, nažalost, ne rješava osnovne probleme u sektoru proizvodnje mlijeka. Jedinstvena rješenja za sve države članice ne mogu dati u stvari odgovarajuće rješenje da se stanje popravi. Hrvatska nema prostor za smanjenje proizvodnje mlijeka jer se u posljednjih 10 godina broj muznih krava u Hrvatskoj prepolovio. Proizvodimo polovicu vlastitih potreba, a trend propadanja proizvođača rapidno raste, gotovo njih 200 mjesečno propadne. Novac koji je komisija predvidjela za Hrvatsku od 10 eura po grlu nije dostatan i to je svakom jasno. Zbog toga me zanima, planira li komisija razmotriti mjere koje će biti konkretne, koje će dati konkretne rješenja i koje predlažu sami poljoprivrednici. Smatram da je nužno uvesti interventnu otkupnu cijenu mlijeka od 30 eurocenti po kilogramu. Da rokovi plaćanja ne smiju biti duži od 30 dana. Da maloprodajna cijena mlijeka ne smije biti niža od 70 eurocenti po litri. I da jednom za uvijek riješiti pitanje nepoštene trgovačke prakse, jer u suprotnom ćemo i dalje izdvajati financijska sredstva, a proizvođači će i dalje propadati. Hvala lijepo.